Evo, dobar dan svima. Prije svega dozvolite da vas pozdravim i osvrnem se na ovu situaciju koja već četvrti dan za redom muči građane grada Zagreba i glavni grad Republike Hrvatske. Situacija zbog neodloženja otpada u gradu Zagrebu već četvrti dan za redom je teška. Grad je u teškoj situaciji, ali morate znati da su i radnici u teškoj situaciji. To su ljudi koji rade za plaće od otprilike 5000 kuna, negdje oko 700 eura, rade za crkavice, jedva prehranjuju svoje obitelji i često zbog rasporeda svog posla nisu često u mogućnosti vidjeti svoje obitelji. Dakle, i njihove obitelji trpe, među njima imam brojne prijatelje, čuo sam se s njima i jednostavno ljudi su se sami organizirali. Na neki način njihov posao je težak odgovoran posao u gradu Zagrebu jer moraju raditi i po zimi, i po hladnoći, i po snijegu, i rano ujutro, i po noći, po teškim vremenskim uvjetima. To je jednostavno kruh sa sedam kora. Dakle, riječ je o ljudima među kojima imam dosta prijatelja. Oni su postavili određene zahtjeve prema upravi Zagrebačkog holdinga koji nisu nerazumni i ja vjerujem da postoji način da se njima udovolji i da se udovolji i ovom zadnjem zahtjevu, a to je povećanje koeficijenata kako bi im se malo podigle plaće. Nije tajna da se kolektivni ugovor kršio i za vrijeme bivše vlasti u gradu Zagrebu, ali krši se i za vrijeme ove vlasti. Dakle, zadnjih godinu i pol dana, nova vlast je imala sasvim sigurno dovoljno vremena da riješi taj problem, nisu se potrudili, ono što je najgore, ostali su bez povjerenja radnika, budući da su prebacujući odgovornost sa sebe, pogotovo direktor Čistoće, prebacio odgovornost na tri radnika, uručiš im otkaz. I to je dovelo zapravo do eskalacije. Jučer sam gledao i preskonferenciju gradonačelnika Tomaševića, nažalost pokazao je da se potpuno pogubio kad je upravljanje gradom u pitanju i sada se vidi iz ove perspektive da možemo i SDP, barem ono što je od njega ostalo u gradu Zagrebu, to je nekad velika stranka u gradu Zagrebu, danas to ostaci ostataka, moja bivša stranka, jednostavno nisu dorasli upravljati gradom Zagrebom, ne snalaze se dobro u ovoj situaciji i nastalo je veliko povjerenje između gradonačelnika Tomaševića, Bića, s druge strane, koji nije bio, a to mislim da je svima jasno, već sad sposoban implementirati novu odluku o prikupljanju komunalnog otpada. Kao što znate, nedavno je stigao odgovor od Vlade Republike Hrvatske da jednostavno postavljanje boksova, dakle, za otpad nije legalno, dakle, da nema uporište u zakonu i to će sasvim sigurno proizvesti dodatne brojne komplikacije i probleme i Čistoći, ali i gradu Zagrebu i to je nešto što treba riješiti. Očito je da direktor Čistoće, kojem građani grada Zagreba plaćaju stan za boravak ovdje u Zagrebu, zato jer povremeno boravi u njemu, jednostavno nije sposoban time upravljati i zapravo želim pozvati gradonačelnika Tomaševića da riješi ovaj problem na način da vrati povjerenje radnicama i radnicima gradske Čistoće i smijeni direktora Vića i resornog člana uprave zaduženog za Čistoću Borisa Sesara i na taj način vrati povjerenje. A s druge strane, želim pozvati, ma koliko god ljudima bilo teško, radnicima koji u ovom trenutku ipak vode računa o odgovornosti za svoj grad, budući da idu čistiti područja kod vrtića, škola, da jednostavno nađu volje, načina da nastave posao, ali da nastave pregovore. Dakle, apeliram na njih da se vrate na posao, da nastave pregovore, a u meni, kao i socijaldemokratima, imat će podršku za ostvarenje svih ciljeva. Grad ih ne smije iznevjeriti, grad ih ne smije ostaviti, ali treba voditi računa da je grad Zagreb evropska metropola, glavni grad Hrvatske i da ovo smeće ne može toliko dugo ostati stajati na cesti, jednostavno to nije dobro, nije normalno. Sreća je pa je zima pa se ne šire i nije infektivnije da bi se širile neke druge zarazne bolesti, prema tome apeliram na sve da u ovom trenutku budu razumni, a mislim da je na gradonačelniku Tomaševiću prvi potez, a taj je da vrati povjerenje tako što će smijeniti direktora Čistoće koji je zapravo doveo do eskalacije ovog problema, koji nije samo problem radnika Čistoće, to je i širi problem načina odvajanja i skupljanja otpada u gradu Zagrebu. Gospodine Bernardić, kako komentirate potez Tomaševića, obukao je uniformu radnika Čistoće i izašao s njima na teren? I štrajk je prekinut. Da. To su najnovije. Pa okej, okay, to je, mislim, gledajte. Ja, to se podsjeća malo na Bandića. Ja, to je činjenica da je to nekad radio Milan Bandić, ali glavna odgovornost u ovom cijelom postupku
je ta da mislim da gospodin Tomašević, da bi vratio povjerenje radnika, jer štrajk, ako je prekinut, privremeno je prekinut, može dovesti do toga da se opet nastavi. Dakle, glavna odgovornost je za deeskalaciju upravo smijeniti nesposobnog direktora Čistoće, koji je zapravo pokazao da nije sposoban u ovom trenutku upravljati sustavom. A dobro, to je stvarno da on se pokolo odijelo... Pa ne znam, ja to nisam vidio. Evo, ja to nisam vidio. Ja to nisam vidio, mogu li vidjeti. Možda. To vas ne čuje od Pa ne znam, nisam to vidio. A dobro, ima odijelo. Mogu pogledat, ne, mogu pogledat, nisam to vidio, moram priznati. To me je onako... To je N1, evo, dimu što je N1. Pa ne, nema mreže ovdje. Nema mreže. Nema mreže. Pa dobro, ovdje nije. Nije se spojena na Saboru, da. Ali dobro. Da. Ili ima još kakve pitanja eventualno? Mislim da je ključno. Imate sustav implementacije, dakle, sakupljanja komunalnog otpada koji jednostavno u ovom trenutku se ne provodi, zato jer Čistoća nije u stanju jednostavno osigurati adekvatne uvjete za sve građane. S jedne strane, taj direktor Čistoće, kao što znate i o tom sam već govorio, pokušao je namjestiti natječaj za podzemne spremnike u centru grada. Sva sreća, pa taj natječaj je obustavljen, a s druge strane, ono što se događa u pozadini je to da imate situaciju, dakle, da s druge strane bi građani po ostalim dijelovima grada Zagreba trebali platiti podzemne spremnike iz pričuve. Jednostavno, to nije normalno, to nije prirodno i na taj način građani centra grada i građani ostalih dijelova grada stavljaju se u diskriminatoran položaj i to je nešto što treba razriješiti. Ja sam to razriješio upravo upitom prema Vladi Republike Hrvatske, poslavši im upit i nakon toga iz vlade su odgovorili da ne postoji uporište u zakonu i sada jednostavno čekamo da se ta sporna odredba promijeni, odnosno da se boksovi financiraju od strane grada Zagreba, jer je to jedino normalno i logično. Evo. Podržavate li interpelaciju koja je danas na dnevnom redu, budući da je ona poslana u proceduru još 2021. kada ste svi bili vozni? Naravno. Dakle, podržavamo interpelaciju prije svega zato što je to logično. Dakle, svi smo svjedoci da obnova stoji, nema dinamike oko obnove. Činjenica je da je to Plenković veliki osobni poraz i poraz ove vlade. Da li će se nešto promijeniti ove godine, ja to zaista ne znam. Ja o tome mogu samo špekulirati. Ono što je ključno je da u ovom ključnom trenutku mi imamo situaciju u kojoj sasvim sigurno gospodin Bačić će imati veliko drugačije povjerenje predsjednika vlade Plenkovića. Dakle, oni će tjesnije surađivati. Da li će to biti dovoljno za obnovu, to je pitanje. Kao građanin, a i kao zastupnik. Osobno sam zabrinut za korištenje sredstava iz Europske unije, iz Fonda solidarnosti. To je novac koji stoji na raspolaganju. Imali smo tu jednu vehementnu raspravu u Hrvatskom parlamentu, baš evo sad prije nekoliko minuta. I riječ je o tome da je taj novac koji nam je Europa dala i stavlja nam na raspolaganje, moguće biti, da će biti ugrožen. Ako se adekvatan broj projekata ne prijavi do 30.6., kao što znate, obrada zahtjeva ide vrlo sporo, malo ljudi na tome radi, dakle tu treba dodatno osnažiti kapacitete, treba se poboljšati upravljanje i ono što je ključna poanta ovog procesa da rezultata zapravo nema. Ljudi su već treću novu godinu su dočekali u kontejnerima i to je loše. Bio sam osobno prije Božića na Baniji, posjetio sam te ljude sa jednim skromnim doprinosom i to je nešto što jednostavno ne uljeva povjerenje i niti oni imaju povjerenje da će biti bolje. Ja bih volio vjerovati da je vlada sposobna riješiti taj problem, ali ova godina će pokazati istinu. Vidjet ćemo. Treći ministar u zadnje dvije godine, sasvim sigurno loša poruka. Evo, nije to je to. Nije zakašljala sad ta interpelacija? Mislim, okej, da je ostao bivši ministar koji nima rezultate. Sad idu ipak i neke promjene zakona, promijenili su ministra, ne znam, pa gledajte, sad baš vrijeme za interpelaciju. Pa gledajte, znači, postoji procedura, nekakav red u Hrvatskom saboru. Dakle, kad se skupi adekvatan broj potpisa, onda se događa to da se određena točka stavlja na dnevni red, jednostavno tako po poslovniku Hrvatskog sabora. Zastupnici su iskoristili tu mogućnost nakon najave promjene ministara i po meni nikad nije kasno da se raspravlja o stvarima koje muči građane naše zemlje. Dakle, prvo najbolje vrijeme za obnovu od potresa je bilo prije 2,5 godine. Drugo najbolje vrijeme je danas.
jednostavno danas, ako se krene, je drugo najbolje vrijeme za nešto napraviti konkretno za obnovu Hrvatskog potresa. I što se tiče zadatka opozicije, posao opozicije je da na to potiče i definitivno da na to upozorava vladajuće, da ih kritizira i na taj način, dodatno diktira, usudit ću se reći, ritam i upozorava vladu da nisu dovoljno napravili. A kao što se vidi, nisu napravili ništa. Evo, to je to. Hvala lijepo.